Ova večer je dobila uistinu jednu novu dimenziju, jednu jaču dimenziju, što smo uklopili u sklopu našeg djelovanja i nas kao institucije i povezivanja sa našim okruženjem. To smo radili i dosad, ovaj put je žepče. Večera su ovdje s nama i njima i ovo još jednom jedno gostoprimstvo i želim sve najbolje. I šta je cilj? Cilj je potpisati povelju o suradnji. Nismo mi vjerovatno otkrili to povodu između Žepča i Širokog Brijega. Tu postoji određena suradnja već i dosad na nekim relacijama osobnim i gospodarskim. I ostalim, ali nam je cilj kroz instituciju to još pojačati. Jer pokazalo je se i dosad kroz naše iskustvo tamo gdje smo se povezivali, da su se i dogodili određeni rezultati, a u prvom redu gospodarski rezultati, jer osnovni cilj je svakako jačanje gospodarstva. Gospodarstvo je osnova za cjelokupan razvoj društva i bez gospodarstva naravno da bi to ne bi bilo ni blizu, bez razvijenog gospodarstva ne bi bilo Širokog Brijega onakav kakav je. Ali evo, i mi iz institucija, iz politike, tako zvane, iz politike dajemo svoj doprinos. Iako danas u javnosti često puta se dosta o toj temi dosta negativno govori, ali mislim da politika ipak daje doprinos ovoj cijeloj priči. Znao mi da mi ne možemo se previše hvaliti, ali ipak se i u ovakvim okolnostima i kriznim situacijama donose rješenja i funkcionira se. Pa zato i ovom prilikom pozdravljam ovdje predstavnike politike od svih najnižih razina do najviših razina i želim i tražimo od njih da u svom djelovanju daju svoj doprinos da bi ovo društvo išlo naprijed, da bi ovaj narod što više ostajao na svojim ognjištima, jer što znate svi da nam je to jedan ovako veliki problem danas i pored ovih dobrih rezultata, odlazak ljudi prema vani, ali ja se nadam da će taj trend se i zaustaviti. Nažalost, ili svečno danas je jednostavno otići i ne treba nikomu osobna karta u džepu i možda se naći bilo gdje u Europi. Evo, ja osobno ću i večeras ovdje zahvaliti se našim gospodarstvenicima koji uistinu dobro vode svoj posao i vidim da nekoliko gospodarstvenika šire svoje kapacitete, što me svakako veseli, jer sve to daje većanje da će biti još novih radnih mjesta i da će ljudi imati razloga da ovdje evo, i ostanu. I da će imati uvjeta da i ovdje ostvare solidan život, jer i taj evropski život i tri standard evropski nisu uvijek sreće. Mi u instituciji na kojoj sam ja na čemu trudimo se, evo da budemo na raspolaganju našim gospodarstvenicima, iako često puta, naravno, da to bude zbog ili zakonske regulative ili nekih drugih stvari, malo to posporo, ali ipak uspijemo naći rješenje i udovoljiti zahtjevima i tim našim projektima koji su pred nama. Ja bih još jednom zahvalio se i ove godine što ste se odazvali i odvojili jednu večer ovdje da zajedno se družimo i da iz ovoga što će Ivan poslije malo prezentirati vidjeti te trendove gdje smo u odnosu na dosadašnje
da prošle godine rješile gdje kakvi su pokazatelji, a koliko znam, dosta su dobri. Evo, još jednom pozdrav svima i želim vam budući. Želim, hvala. Poštovani gradonačelniče Miro, predsjedniče vijeća Vinko, uvaženi gospodarstvenici, svi vi dužnosnici u redu časti koji vas pripada, dame gospodo, evo ja vas pozdravljam sve u ime općine Žepče, u ime svih Žepčanki i Žepčaka, u ime ovog našeg izaslanstva i u svoje osobno ime. Prije svega, hvala vam na prijemu, hvala vam na dobrodošlici. Ja ću početi sa izjavom od ideje do pojma. Evo vidite, postala jedna ideja da naše Žepče se vrativi i da sklopi prijateljstvo s jednom općinom iz Zapadne Hercegovine, iz županije Zapadne Hercegovačke. I evo, došlo je do toga i ta ideja, inicijativa je pala da se to radi i pregovara sa gradom Širokim Brijem. Evo, nakon tih pregovora, osmišljavanja, evo, došlo je da se to na neki način i zadrži. Evo, ja s ovog mjesta prije svega zahvaljujem svima oni koji su sudjelovali u razgovorima i koji su podupirali ovu našu ideju, inicijativu, a posebno zahvaljujem evo i gradonačelniku Miri i predsjedniku vijeća Vinku i svim vijećnicima koji su tu inicijativu prihvatili i zaključak usvojili na svojoj 19. sjednici gradskog vijeća prošle godine. Nakon toga također je općinsko vijeće Žepče isto tako svojim zaključkom prihvatilo inicijativu o bratimljenju grada Širokog Brijega i općine Žepče. Ja također s ovog mjesta evo zahvaljujem i predsjedavajući Mohamedu i svim vijećnicima koji su taj zaključak usvojili i evo da dođemo do ovoga večerašnjeg večera i ovoga potpisa. Evo, večeras i mene i Miru spada jedna evo lijepa uloga da mi svečano večeras potpišemo ovu povelju ovdje u bratimljenju po ovlašćenju koje nam je vijeće dao. Cilj ove povelje u bratimljenju je prije svega suradnja na području gospodarstva, kulture, sporta, lokalne samouprave, a iznad svega evo da mi razvijamo prijateljstvo između ovoga grada i općine. Evo, pred nama je vrijeme, široko nam polje, do Božje volje, a evo, pošto ova večer je večeras večer sa gospodarstvenicima, ovo će i početi na neki način sa gospodarstvom, sa našim gospodarstvenicima koji su došli i također vaši, neka krenu kontakti i neka se u buduće na neki način što više izbližavaju i općina Žepče i grad Široki Brijeg. Već ovom inicijativom, a također i ovim potpisom, evo večeras, a posebno realizacijom svih ovih ciljeva koje sam ja malo prije naveo, mi ćemo razbijati sve te predrasude i stereotipe koji posjeduju i koji vladaju u našoj državi. Po bilo kojoj osnovi, prije svega nacionalnoj, vjerskoj, kulturnoj, regionalnoj pripadnosti, političkoj itd. Evo, meni je drago i uistinu, pošto moji korijeni potiču iz Zapadne Hercegovine, evo, da je došlo da sam ja doživio, evo, da se vrati mi jedna općina iz Zapadne Hercegovine, grad Široki Brijeg i općina Žepče. Evo, ja ću završiti sa pozivom, pozivam vas, dođite nam, vrata su vam uvijek otvorena, neka vas zdravlje, sreća i uspjeh prati u životu, hvala vam.